Zapravo gdje postoji volja, postoji način. To je stara izreka koja nas motiviše i inspiriše na rad i predanost našim životnim ciljevima. O tome kako pronalazi motivaciju za rad i stvaranje razgovarali smo sa mladim i talentovanim fotografom, odnosno fotografkinjom Kristinom Benić iz Istočnog Sarajeva. I u svakodnevnim neobaveznim aktivnostima ponekad izgubimo motivaciju pa se zapitamo zašto bismo uopšte nešto radili. Posebno je teško i izazovno pronaći motivaciju za predan rad u sferi onoga čime se profesionalno bavimo. Riječi motivacija i inspiracija usko se vezuju ponajviše za umjetnike. Izroditi ideju, iznova djelovati inovativno i originalno nije lak zadatak. Svaki dan je teško stvarati nešto novo i drugačije. U suštini umjetnike pritišću društvene mreže, pritišće taj neki sad novi način života i trend da se svakodnevno izbacuje nešto novo, da smo konstantno tu, iako je nemoguće gotovo stvoriti nešto vrijedno pažnje svakodnevno. I motivacija i inspiracija često osciliraju, pa se desi da umjetnik klone duhom. Tada se valja pokrenuti sa mrtve tačke. Rad drugih umjetnika, njihovo stremljenje, volja i strpljenje da naprave neko djelo, glavna su pokretačka snaga za Kristinu. Motivacija za mene je strpljenje. Znači, samo strpljiv čovjek može biti dovoljno motivisan čovjek. A da bi bio strpljiv čovjek, on mora da voli to što radi, definitivno. Samo prosto raditi na sebi i raditi ono što nas ispunjava u tom trenutku i što osjetimo da nam najbolje ide i samim tim će doći onako sve što i želimo u podsvijesti negdje. Kroz komercijalno fotografisanje Kristina je naučila mnogo, ali ovaj vid rada zna sputati umjetničku slobodu. Meni je bitna reakcija publike na moj rad. To mi je uvijek onako bitno. Međutim, nekad nam komercijalna fotografija ne dozvoljava da uvijek imamo tu istu reakciju. Nekako umjetnik živi, jel tako, da probudi nešto u nekome, da prosto ostavi neki utisak. To nam jedino, kako bih rekla, odobravanje tog našeg rada. Tako da, dok komercijalno fotografisanje i sve to ne dozvoljava, prosto ponekad da se izrazim uvijek i da meni je najljepše kada svoje ideje i svoju konkretnu zamisao mogu da sprovedim u potpunosti i to me također motiviše jako. Kristina već ima prepoznatljiv stil koji je, kako kaže, usko vezan za obradu fotografije. Ipak, kao i većina umjetnika, još se traži, usput otkrivajući dokle dosežu mogućnosti fotografije i stilova. Najviše je inspirišu ljudi, facijalna ekspresija tokom različitih emotivnih stanja, bliskost i prisnost među ljudima. To je razlog što najviše voli dokumentarnu fotografiju. Volim kad su ljudi prirodni, bliski, u suštini spontani i to je na nekim dogovorenim fotosesijama možda teško izvesti. Ljudi obično nisu takvi, obično su svjesni kamere, zato kažem volim najviše dokumentarnu fotografiju jer onako u hodu uhvatim sve nešto što bi neko prikrio i sakrio ovako kada bi znao da ga fotografišem. Naravno, nismo uvijek u mogućnosti da radimo ono što najviše volimo, ali ko zna zašto je to dobro. Možda nas baš to tjera da pomjeramo granice. Možda je baš to nesvjesna, ali najveća pokretačka snaga i motivacija za napredak na putu ostvarenja naših snova. Zato se možemo požaliti s vremena na vrijeme, ali ne bi trebalo odustajati, jer kao što poslovica kaže, gdje postoji volja, postoji način.